ide, kako je? Evo, sve okej. Naslov, kupio, ali nije potpisao, uzmemo ovo ovdje, jedino su ga digli, ja kupio za 100, sad 130. Može posto. U nas, ono bilo 150. Puno hvala, jer ovo je bilo jako teško i izvojevati i napisati je bilo jako teško. Jedino bi Gotovina i Rojs povremeno bacili pogled na zemljovid, a znao sam pozvati i načelnika operative Josipa Jukicu da ga upoznam s planom uporabe postrojbi, kako bi mu poslije bilo lakše napisati zapovijed. Satnik Runjac, kad je na zemljovidu vidio da se planira oslobađanje Knina, samo je zavrtio glavom. Zašto vrtiš glavom, Runjac? Zar sumnjaš u ovo što radim? Upitao sam ga, a on je odgovorio. Nije mi to jasno. Prije nekoliko dana jedva smo probili neprijateljsku liniju kod Gornjih Peulja, a sad već oslobađamo Knin. Runjac, zar sumnjaš u moje planiranje? Budi uvjeren da će se to dogoditi. Dostojanstven, razuman i pravedan život svake pojedine osobe, obitelji, društvene zajednice, naroda. Ovim je citatom general Ademiji ponudio ključ za razumijevanje značajnoga, pa i u nekim segmentima intrigantnog ratnog dnevnika. Pa i samim naslovom, sama istina, već na koricama ove knjige autor određuje smjer, namjeru i razlog obilodanjivanja. Kratki biografski podaci, udar na njega pod optužbom za albanski nacionalizam, izbacivanje iz SKU, napuštanje JNA Šina Majora u siječnju 1991. i nakon razdoblja prikrivene suradnje s hrvatskim vlastima u srpnju 1991. priključuje se hrvatskoj vojski u Šibeniku, de facto, dakle, od samih početaka velikosrpske agresije pa do velikih kolosalnih oslobodilačkih i pobjedničkih ratnih operacija ljeto 95. i Kozjak, to jest Oluja 95. Ovom prilikom zahvaljujem i profesoru i generalu Tolju, mom suborcu i uredniku na uvodno izlaganje, a puno stvari koje sam ja mislio reći, već je i to rekao, pa neću ponoviti neke stvari. Šta me navelo da pišem ovu knjigu Samo istina? Od oslobođenja naše lijepe, naše, naišao sam puno puta na krivu prezentaciju naše veličanstvene operacije koje su bile izvedeno vrhunski i koja svaka država bi se ponosila na način planiranje izvedbu tih operacija. Puno puta sam bio u društvu sa djelatnicima i bio sam nekad i sam začuđen kako su pojedinci fino složili svoju priču i češće puta sam znao se ja stati i razmišljati. Pa gdje sam ja bio tu, a znam ta osoba nije bila uopće, ali to je fino složio priču i tako da svaki koji je slušao mislio da tako je bilo.
Evo, posle 25 godina oslobođenje naše lijepe naše, mi nismo znali, na primjer, kako je oslobođen Knin, da je to bilo veličanstvena operacija, vrhunskog izvođena. Međutim, to se prezentiralo samo, kako je ušlo prvo, je li ušla sedma ili četvrta, pa sljedeće godine četvrta i sedma, i to se vrtilo to. Ne planirati, ne reći da je oslobođenje Knina do ove godine, niko nije znao istine dok nije izašla ova Knina, da je Knin oslobodila opretena grupa Sjever, i to je bio veličanstvena operacija.